Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite vijesti televizije Jadran. Na početku izvemo važnije teme vijesti. Ministar turizma Gari Cappelli održao danas u Splitu radni sastanak s predstavnicima turističkog sektora. Na Splitskoj rivi održana akcija Kupujmo Hrvatsko. 100 izlagača predstavilo domaće proizvode. U Muzeju grada Splita održana svečana promocija prve i druge generacije diplomanata TV Akademije. Novi kaštelanski gradonačelnik Denis Ivanović službeno preuzeo dužnost. Ministar turizma Gari Cappelli održao je danas u Splitu radni sastanak s predstavnicima turističkog sektora Republike Hrvatske kako bi uoči glavnog dijela turističke godine dobio direktne informacije o trenutnom stanju te aktivnostima vezanim uz nastavak 2017. godine. Na sastanku s ključnim predstavnicima hrvatskog turističkog sektora ministar turizma Gari Cappelli kazao je kako je Hrvatska ovu godinu započela odličnim rezultatima i istaknuo kako smo na sajmovima proglašeni ovogodišnjom hit destinacijom. U prvih 5 mjeseci ostvareno je 2,5 milijuna dolazaka i 7,7 milijuna noćenja. Samo Splitsko-dalmatinska županija, grad Split smo negdje u povećanju u ovom trenutku na današnji dan između 25 i 30%. Hrvatska je u povećanju na 14%. Ako uzmemo da su to usporedbe sa 5. mjesecom prošle godine gdje su bili glavni praznici, a da će ove godine to biti u 6. mjesecu, dakle sve vam mogu reći da će biti drastično povećanje, naročito sad u 6. mjesecu kad počnu praznici i da ćemo imati cijelo vrijeme dakle dvoznamenkasto povećanje koje će ići u jednu normalu, ako mogu to tako reći, turističku u smislu 7. i 8. mjeseca kad nemamo dovoljno više kapaciteta, koja će se uvijek kretati u svakom slučaju između 10 i 12% i cirka oko 10% očekujemo i financijske prihode ove godine od turizma. Hrvatska ove godine od turizma, kazao je Cappelli, očekuje povećanje između 800 milijuna do milijarde kuna s obzirom na kretanje u broju dolazaka i noćenja turista. A da je Hrvatska u ovom trenutku potpuno spremna za prihvat domaćih i stranih turista, potvrdio je i sam ministar. Mislim da smo potpuno pripremljeni kvalitetno za ovu turističku sezonu u svim segmentima od hitne, policije, HGSS-a, Jadrolinije, turističkih agenata, hotelijera koji isto tako su slušali ovo podatak, jer mi je fascinantan da ćemo sutra imati 19 zrakoplova u jednom danu u luci, u zračnoj luci Split, je fascinantan podatak. Na sastanku je istaknuto kako je Hrvatska po pitanju sigurnosti u vrhu europskih zemalja i kako je sigurnost pitanje svih dionika u turizmu. Pomoćnik ravnatelja policije Krunoslav Borovec naglasio kako će i ove godine diljem obale biti raspoređeno 72 strana policajca iz 17 država, što će dodatno pridonijeti osjećaj sigurnosti stranih turista u našoj zemlji. Mislim da smo izuzetno konkurentni u odnosu na druge turističke destinacije, jer sigurnost u Hrvatskoj je na izuzetno visokoj razini. Razina moguće prijetnje od terorističkih napada trenutno nije realna, ne postoje nikakvi indikatori da bi se nešto tako moglo desiti u Republici Hrvatskoj. Mogućnost kriminalne viktimizacije, dakle turista koji dođu u Republici Hrvatskoj je niža nego što je u njihovim matičnim državama iz kojih dolaze u Hrvatsku na odmor. Što se tiče gužvi na graničnim prijelazima, Borovec istaknuo kako će se osigurati normalan protok putnika. No kakvo je stanje u Hrvatskoj gorskoj službi spašavanja, kazao je pročelnik te službe Vinko Prizmić. Naš najveći problem je dramatični porast zapravo aktivnog turizma na ovim prostorima. Znači, kreće se od 25 do 60% u svijetu. Tu u Hrvatskoj je to 25%. Naravno, to je za nas veći sigurnosni izazov i mi to za sada držimo pod kontrolom. Kako će ova turistička sezona biti za većinu turističkih djelatnika rekordna, ispričao nam je splitski hotelijer Nenad Nizić, koji je ukazao na problem nedostatka hotelskih smještaja u gradu Splitu u nadi kako će oni koji vode grad riješiti taj problem. No bez obzira na to, Nizić je istaknuo odlične poslovne rezultate. Pa gledajte, trendovi rastu još od prošle godine, a u predsezoni smo imali jako dobre rezultate. Kad gledam sad osobno sebe i svoj hotel, već treći mjesec nam je bio toliko interesantan da je najbolji podaci porasta od ovih zadnjih 12 godina koliko radimo. Isti taj trend se nastavlja kroz 5. mjesec i mogu vam reći da je popunjenost pa preko 76%.
Nakon što su predstavnici turističkog sektora razmijenili mišljenja i ideje o tome kako dodatno unaprijediti kvalitetu usluge i ponudu u turizmu, ministar turizma Gari Cappelli zaključio je kako hrvatski turizam danas predstavlja izuzetno pozitivnu priču, koja je rezultat suradnje i aktivnosti svih turističkih djelatnika i kako je izuzetno važan nastavak zajedničke kvalitetne i plodonosne suradnje. Na Splitskoj rivi danas je održana akcija Kupujmo Hrvatsko. 100-tinjak izlagača ovom je prilikom ponudilo gostima domaće proizvode po promotivnim cijenama. Potporu manifestaciji dao je i ministar turizma Gari Cappelli. Akcija Kupujmo Hrvatsko napravila je veliki iskorak u osvještavanju važnosti kupovanja domaćih proizvoda. Željko Ojdanić iz Kaštel Kambelovca u ponudi ima slatko-kiselu kombinaciju malih ljutih paprika punjenih inčunima. Inače, ispred vas su ove naše kaštelanske morske delicije. Prepoznatljivost je paprika, to je jedan izuzetno kvalitetan lijepi proizvod, slatko-kisela ljuta, punjena je filetom slanog inčuna. Svi ga obožavaju, svi je vole, a osim toga imamo i motar, kapari, srdele, zatim marinirane inčune, tuna uju, hobotnica na salatu, ma svega lipoga, eto, i lip je dan, potrefi ja, vidim da ima puno stranaca, ma stvarno je lipo, eto, jako lipo. Posljednje istraživanje pokazalo je da 70% građana vodi računa o kupnji hrvatskih proizvoda prilikom odlaska u kupnju, te čak njih 86% spremno izdvojiti više novca za kvalitetan domaći proizvod. Akciju na Splitskoj rivi otvorio je predsjednik Hrvatske gospodarske komore Luka Burilović. Ove godine slavimo 20 godina akcije Kupujmo Hrvatsko. Svih 20 godina kada smo bili ispočetka i napadani da favoriziramo domaće, da to nije u redu, mi smo govorili da mi samo promoviramo kvalitetne hrvatske proizvode, štitimo hrvatsku proizvodnju, a time štitimo radna mjesta. Hrvatski proizvođači i gospodarstvenici proizvode kvalitetne proizvode, u to se može uvjeriti i danas građani i gosti Splita na ovoj prepunoj rivi. Splitska riva je danas, kao što vidite, prepuna hrvatskih kvalitetnih proizvoda i ja sam iznimno sretan što je velik broj posjetitelja, građana Splita i turista došao danas posjetiti ovu našu akciju. Jačanjem konkurentnosti domaćih proizvođača na tržištu jačamo hrvatsko gospodarstvo, čime se otvaraju uvjeti za nova radna mjesta. Ističu iz Hrvatske gospodarske komore, navodeći kako su domaći proizvodi zaista najbolji koje možemo pronaći na tržištu. Toga je svjesna i Splitsko-dalmatinska županija, koja podupire domaće proizvođače različitim poticajima. Kad kupujemo hrvatske proizvode i uzimamo hrvatske usluge, na taj način ulažemo u nova radna mjesta, ulažemo u jačanje, znači, i lokalnih proračuna i županijskih proračuna, osobito državnog proračuna, a kad se otvaraju nova radna mjesta, stvara se i nova vrijednost, na taj način ulažemo i u svoju djecu. Odakle ćemo školovati našu djecu, već iz državnog proračuna i županijskih proračuna, odakle ćemo umirovljenicima dijeliti mirovine već upravo iz državnog proračuna, odakle ćemo se liječiti već sredstvima državnog proračuna, i zato treba uvijek voditi računa kad god je moguće da koristimo hrvatske proizvode, hrvatske usluge i na taj način pomažemo najzdravnije sami sebi. Ovo je jedna od manifestacija koja doprinosi promociji Hrvatske kao gastromanifestacije. Prvi 4 mjeseca grad Split je zabilježio dvoznamenkasti rast i u dolascima i u noćenjima. Porastao nam je i broj smještajnih kapaciteta za 2000 novih kreveta, tako da očekujemo dobre rezultate. Naravno, sezona se odrađuje dan po dan, mjesec po mjesec. Mi ćemo napraviti sve da ona bude uspješna i da gosti budu zadovoljni. A ono što će biti, kakvi će biti rezultati, o tome ćemo kad sezona prođe. Manifestacije je nazočio ministar turizma Gari Cappelli, koji kaže da je Split hit destinacija, no činjenica je da domaći proizvodi imaju nešto višu cijenu na tržištu, pa kupci niže kupovne moći često znaju posegnuti za jeftinijim i nekvalitetnim proizvodom. Istarski objekti i gornji dio Jadrana, sjevernog, hotelijeri, evo ja imam primjer iz Otoka gdje dolazim iz Malog Lošinja, 90% proizvoda OPG-a i proizvođača iz Republike Hrvatske upotrebljavaju svaki dan u namirnicama. Može se, znači, hotelijeri su spremni otkupljivati i ove proizvode koji su iz ovog dijela
dakle, Hrvatske, Dalmacije, bilo gdje. Dakle, ja govorim o hotelima na sjevernom Jadranu koji otkupljuju proizvode iz cijele Hrvatske, ne samo OPG-a iz područja, dakle, gdje jesu. Dakle, mislim da u tom smjeru treba ići cijela Hrvatska, kvaliteta se diže, hoteli 4-5 zvjezdica otkupljuju, imaju skuplje proizvode u ulazu, ali imaju i kvalitetu. Prošlog tjedna akcija Kupujmo Hrvatsko promovirana je u Budimpešti i ovo je nastavak međunarodne akcije u Splitu. Nacionalni interes je potaknuti potrošnju u domaćem trgovačkom lancu. Iako problemi pritiskaju Agrokora, sudbina izgleda neizvjesno. Bit je sačuvati tisuće radnih mjesta. U tim trgovinama rade naši susjedi, rođaci, poznanici, prijatelji, ljudi koji imaju svoje snove, svoje želje, koji žele raditi i živjeti od svog rada. Kupnjom kod njih ne spašavamo one koji su doveli do krize. Spašavamo malog čovjeka, zaposlenika, njegovu egzistenciju i šansu za normalan život. O stavu Splićana raspitala se kolegica Lea Vukić. Kupujete li u trgovačkom lancu Konzum? Je, kupujem. I to s radošću. S radošću. I sad posebno još više kupujem i više troši nego prije. U Konzum je, kupujem. Sve baš u Konzuma najviše. Ne. Ponekad. Pa kupujemo, uvijek nešto. A mi penzioneri malo kupujemo, ono sitno. Da. Uopće ne kupujem. Kupujem. Odabirete li kupnju baš tamo da bi spasili možda domaću proizvodnju i zaposlenost? Pa tako, najviše uzimem Konzuma jer gledam da pomognem koliko se može. Obavezno. Uvijek Hrvatsko kupujem. Baš ono što je Hrvatsko. Stalno na to pazim. Posebno ja i muž. I sin, nema samo Hrvatsko. Pa ovisi kad, znači, ako mi nešto treba, uvijek ću nešto kupiti što je hrvatskog porijekla nego nešto što nije. Ja se osjećam bolje kad kupujem. Čini mi se da činim nešto dobro za svoju domovinu. A Luki Jedan Shop domaći. Danas je u Muzeju rada Splita održana svečana promocija prve i druge generacije diplomanata ugledne visokoobrazovne institucije TV Akademije. Suze, radosnice, osmijeh na licu roditelja, crne toge i kape dio su nezaobilaznog repertoara svake promocije novih članova akademske zajednice. Ali promocija diplomanata prve i druge godine Visoke škole multimedijskih i komunikacijskih tehnologija TV Akademije imala je nešto više, ili kako bi rekli, ono nešto. Radi se o projektu koji ne proizvodi ljude za struku, već stručnjake, koji proizvodi ideju za ljude koji nisu tržište, već ga kreiraju i formiraju. Domišljati ugledni profesor Slobodan Prosperov Novak sjajno je vizualizirao spojnicu talijanske obrazovne tradicije i epicentra znanja u Splitu, kad se bez igre riječi već smislenom izoštrenošću poziva na obrazovnu industriju kulture, odnosno kulturnu industriju u obrazovanju. Mi smo naraštaj koji je prvi u povijesnom nizu brojnih splitskih generacija onaj koji s punim pravom može reći kako živi u Splitu, koji konačno ima svoju pravu univerzitas, koji konačno živi svoj puni sveučilišni život, bilo na velikom državnom sveučilištu, koje sve više buja u našem gradu, bilo na privatnim studijskim smjerovima kao što je ovo naše sveučilište, studijima kojih se nadamo da će u skoroj budućnosti biti više i koja će pomoći da se stvori puni profil modernog visokoobrazovnog sustava u našoj domovini Hrvatskoj. Diplomanti TV Akademije predstavljaju kadar izrastao iz poduzetništva u obrazovanju, što je rijetka i tako čudesna pojava hrvatskog obrazovnog sustava – školovati ljude u praksi kako bi po završetku studija odmah dobili posao. Istina, među ovima nezaposlenih nema. Zar to ne bi trebala biti svrha ili bar ideja vodilja većine naših ponekad tromih i komfornih sveučilišnih uspravnica? Dobro je to što imamo u našem obrazovnom procesu ovakve ustanove koje su različite i to je inače najjača strana hrvatskog obrazovnog sustava. To je među ostalom model, da sada i to kažem, stručnog visokoškolskog obrazovanja koji je povezan za proizvodnju. Danas, kad ste završili ovaj studij, vi ste završili stručni, umjetnički studij i to je vrlo bitno da postoje stručni i umjetnički studij zajedno. I moram reći da je to upravo izuzetak u našoj sveučilišnoj praksi. Nije na meni da dajem upute, ali reći ću
sada je možda trenutak da krenete i radite zanimljive pogreške, zanimljive, slavne, fantastične greške, da razbijate, dakle, pravila. Neka to bude vaše zanimanje također, jer to su vas učili. Nemojte zaboraviti da u Perziji, kad rade tepih, uvijek ostave jednu grešku da se vidi da je to radio čovjek sa greškom. Split, i drago mi je da je moja prethodnica, vaša dekanica, spomenula Split kao sveučilišni grad. Split nije bio uvijek sveučilišni grad. Split, nažalost, tek u naše vrijeme postaje pravi sveučilišni grad, ali postaje najvažniji sveučilišni grad Hrvatske. Dekanica TV Akademije, uvažena Luana Perica, ukazala je na posebnu dimenziju ovog visokoobrazovnog domišljaja i u svom govoru primijetila. Upravo je danas možda trenutak da naglasimo i apostrofiramo kako je izuzetno važno da u Splitu, koji je danas postao Universitas iz Palatina, pozdravimo ovakve umjetničke akademije koje su danas rasle i nastale upravo u Splitu. Naime, bilo da je riječ o državnom sveučilištu i njenim spojnicama i sastavnicama ili je riječ o ovakvim kreativnim umjetničkim visokim školama, izvanredno je zadovoljstvo da konačno u Splitu imamo prekrasni Universitas koji živi punim plućima. Profesor Prosperov Novak iznimno je zadovoljan eklatantnim rastom obrazovne kreative naspram obrazovnoj rutini, tako dugo viđanoj u provincijskoj, ali i neprovincijskoj akademskoj zbiljnosti. Split ni po čemu ne smije ostati u sutonu neke daleke obrazovne svjetlosti, već nukleus, obrazovno praskozorje vođeno viđenjem utemeljitelja ove obrazovne institucije, koji čuje tržište, ali prije svega u dosluhu s mladim talentima koji vole i žele raditi ono što vole. Pa ovo je poseban dan, ja mislim, u životu svake osobe, a evo, posebno danas za nas. TV Akademija, pa evo, u životu mi je donijela doslovno sve. Prekrasne ljude koje sam ovdje upoznala, ali tu je naravno i posao koji je stvarno i dinamičan i zanimljiv. Naučili smo na praktičnom radu puno toga, zapravo sve, i to je, mislim, najvažnije i najvažniji dio ove akademije, koja nas zapravo kroz praktičan dio uči dalje za rad, uči nas zapravo kako će taj naš praktični dio izgledati konkretno na terenu. Pa bilo je veoma zabavno ove 3 godine, dosta dobrih ljudi, kolega sam dobija, profesori izvrsni, ima se šta naučiti, većinom se prolaze kroz neku praksu, išlo se došla na teren, nego što se inače stoji u nekim radionicama, učionicama i tako. Pa veoma dobro iskustvo koje me kasnije dovelo do još boljega posla. Pa pazite, učili ste nas, kako pripremali ste nas za dalje, za dani život, za kako raditi dalje na televiziji, fenomenalno, a kolegijalnost je morala biti da opstane. Ja mislim da su se već razvili i razvijat će se dalje u prave ljude. Već jesu prave ljude, ali će biti još i dalje. Tek ih sad čeka život pravi. Oni stavljaju u prvi plan, da tako kažem, praktični dio nastave, dosta prakse koja im zapravo pomaže. Je li to i dalje intencija i je li zapravo takva jedna moderna, visoko obrazovna ustanova danas treba biti? Pa da, da, na to i bacamo forte, najviše naći na praksu, a poslije teorija normalno, jer teoriju možete svugdje pročitati i na YouTube-u i na, ne znam, na internetu, a praksa u biti ono šta čini, šta ih čeka, znači sutra vanka, znači da izađu kao spremni ljudi, da su spremni za rad na televiziji, u nekim medijima i tako dalje. Gaudeamus igitur, Zvonko je punila renesansu u oku promatrača, roditelja koji je prožet srećom djeteta koje je postao čovjek. Obrazovna institucija koja je razlog ovakvog ushita zaslužuje više od panegirike promatrača. Ona zaslužuje potpuni respekt. Vivant Akademija, vivant profesores, vivant TV Akademija. HGS-ov kandidat za splitskog gradonačelnika Željko Kerum na današnjoj konferenciji za medije najavio je da ako dobije u utrci za gradonačelnika, namjerava realizirati projekt Karepovca kao trajno rješenje, ali i Dračevca na kojem se trenutno nalazi općinski sud za čiju je parcelu zainteresirana i jedna švedska tvrtka. HGS-ov kandidat za gradonačelnika Splita Željko Kerum odlučno istaknuo kako će se problem Karepovca riješiti trajno. Smatra da je prijedlog projekta koji je napravio Jakša Miličić najbolji jer je na njemu radio 4 godine. Pripremljena je kompletna dokumentacija koja je bila spremna za međunarodni natječaj i došla je čak i do Brisela, rekao je. Na Karepovcu ima otprilike 1.200.000 kubika
smeća koje treba izmjestiti i riješiti se njega. Ostaje parcela čista koja je 300.000 kvadrata, realna cijena te parcele je 60 miliona eura, kuće koje stanovnici imaju okolo postaju tri puta vrijednije jer više nema toga smrada i mogu, vlasnici ih mogu pustiti u funkciju da li kroz najam ili rentu ili apartmane ili nešto treće. Znači, to je jedna stvar koja se mora riješiti ne privremeno nego trajno. Kerum je ocijenio da je rješenje HDZ-ovog kandidata za gradonačelnika Splita Andre Krstulović Opare za Karepovac privremeno, jer bi smeće ostalo pokriveno najlonom i nikada ta parcela i okolne kuće ne bi došle do vrijednosti koje bi zapravo trebali imati ako se smeće izmjesti u Lečevicu. Sigurno će se Karepovac riješiti, bio gradonačelnik ja ili bio Opara, ali je pitanje hoće li se riješiti trajno ili privremeno. Znači, ako budem ja, rješenje će biti trajno i ta parcela će postati građevinska. U vezi s Dračevcem Kerum je ocijenio kako za grad nije primjereno da je tamo sud, nego da se sve pravne institucije trebaju preseliti na Trg Hrvatske bratske zajednice u središtu grada, te da je za to dokumentacija pripremljena. A novcem od ta dva projekta, Karepovca i Dračevca, čiju je vrijednost procijenio preko 100 milijuna eura, Kerum je naglasio kako se mogu izgraditi svi splitski vrtići, ulice, škole, Žnjan i Lungomare do Stobreča. Andro Krstulović Opara, kandidat HDZ-a za gradonačelnika Splita, osvrnuo se na navode svog protukandidata Željka Keruma kako nije točno da je novac za sanaciju Karepovca potrošio na zapadnu obalu za vrijeme svog mandata. Sanacija Karepovca provešće se po dokumentaciji koju još 2008. pripremio HDZ-ov bivši gradonačelnik Zvonko Puljić i koja je 8 godina čekala u ladicama bivšeg gradonačelnika. Meni je drago da on nije zadovoljan sa mojim projektom jer on je 4 godine bio gradonačelnik i novce za Karepovac je prebacio ispred svoga hotela, tamo ga je potrošio. Ja ću dokinuti takvu praksu i mi ćemo provesti sanaciju upravo onako kako sam jučer to i kazao, sukladno odobrenome i završenome natječaju koji je usklađen sa svim normama kako ministarstva i sa direktivama EU kako bismo povukli ponuđena sredstva na raspolaganju, kako bismo rasteretili i državni i gradski proračun, a i u najskorije vrijeme tu ekološku bombu u srcu grada makli od građana koji zadnjih 10 godina pate zbog užasnih opasnih emisija kako plinova tako i procjednih voda. Kerum ništa nije napravio za svog mandata, poručuje Opara, navodeći da je najbolji primjer za to hotel Marjan. Par stotina metara od nas je jedno od najvećih sramota hrvatskog turizma, hotel Marjan koji je opasan, koji je leglo i zaraza i skot najveći na istočnoj obali Jadrana, možda i na Mediteranu, to je gospodin Kerum svojim djelima pokazao. U gradu Kaštela je obavljena primopredaja vlasti. Dosadašnjem gradonačelniku Ivanu Dobičiću jučer je bio zadnji radni dan. Gradonačelničku fotelju preuzeo je novi gradonačelnik Denis Ivanović. Dosadašnji sastav predstavnika grada Kaštela je promijenjen. Ivan Udovičić više nije gradonačelnik, a dužnost zamjenika gradonačelnika tako više neće obnašati Zoran Bonacin i Mili Novak. Dosadašnji gradonačelnik Ivan Udovičić zahvalio je medijima na korektnom izvještavanju i suradnji, navodeći kako će njegov nasljednik nastaviti s kapitalnim projektima. Stanje u gradu, u gradskom proračunu je apsolutno pozitivno. Svi projekti se financiraju redovito. Sredstva su osigurana za nastavak financiranja projekata koji su u tijeku, pa prema tome kad su u pitanju gradski proračun, gradske financije, stabilnost gradskog proračuna, to je uistinu možemo samo reći da smo imamo nešto više od nule. Jeli? Mislim da smo odradili ovaj dio posla dobro na stabilizaciji proračuna, a što se tiče samih projekata možemo se samo pohvaliti da ono sve što je bilo obećano prije 4 godine da smo se tih projekata i držali. Evo, možemo se pohvaliti da se ova konačno cesta predaje građanima grada Kaštela, brza cesta kroz Kaštela, da smo riješili dobar dio od opskrbe u sjevernim dijelovima grada koji do sad nisu imali riješen problem od opskrbe, da se nastavljaju projekti u Gomelici, u Kambilovcu, u Sučulcu, da se radi kanalizacija i ti radovi se nastavljaju po gradu Kaštelima, da se nastavljaju radovi na Kaštelanskoj cesti
kroz Sučurac. Mislim da evo, možemo se zbilja, ja i svi u gradu koji su vodili projekte, moji suradnici, pohvaliti da smo radili dobro u interesu grada i građana grada Kaštela. Udovičić ističe kako stanje u proračunu nije bilo baš najbolje kad su preuzeli vlast prije 4 godine. Mi smo zatekli određeni minus u proračunu koji je na neki način nam otežavao prvu godinu poslovanje i financiranje određenih projekata, međutim kroz prve 2 godine ajmo reći da smo uspjeli otkloniti te više manje probleme i da zadnje 2 godine zbilja funkcioniramo dobro i da kažem evo imamo nešto još sredstava koja nisu niti planirana sva potrošiti za ovu godinu, ali obzirom na broj projekata koji su spremni i koji će se početi financirati do kraja godine, za sve su sredstva osigurana. Novi kaštelanski gradonačelnik Denis Ivanović protekle 4 godine bio je predsjednik gradskog vijeća. Kaže kako treba odmah početi raditi i ispuniti ono što je obećao u predizbornoj kampanji. Kanalizacija, vodoopskrba, uređenje obale, to su one ključne stvari koje sam stalno spominjao i evo, odmah idemo s time. Mi imamo intenciju rasta proračuna, tako da tu neće biti problema. Vjerujem da ćemo još nešto dodatno sredstava dobiti vjerojatno od fondova ministarstava, tako da ćemo uspjeti sve svoje projekte realizirati. Predstavnicima dosadašnje gradske vlasti zahvalili su i kaštelanski novinari kojima je bila čast i zadovoljstvo surađivati s gradonačelnikom i njegovim zamjenicima. Iako su mediji tu da kritiziraju gradsku vlast i ukazuju na hitno rješavanje problema, čelnici grada Kaštela uvijek su bili svima dostupni i na raspolaganju za izjave. Mlade snage na čelu s novim gradonačelnikom Denisom Ivanovićem obećaju kako će raditi još bolje u interesu svojih sugrađana kako bi drugi grad po veličini u Splitsko-dalmatinskoj županiji bio zaista grad po mjeri čovjeka. Već jedno cijelo desetljeće Makarska je nezaobilazno mjesto svih ljubitelja stripova. Jubilarno 10. izdanje Mafesta otvoreno je u Makarskoj galeriji Gojak, gdje je održana izložba originalnih crteža velikog Andrije Maurovića iz 1937. godine. Otvorenje 10. strip festivala u Makarsku je privuklo veliki broj stripofila, a svečanost je svojim dolaskom uveličala ministrica kulture Nina Obuljen Koržinek, koja je u društvu makarskog gradonačelnika Tonča Bilića i otvorila ovu izložbu. Radi se doista o velikom i važnom događaju za hrvatsku kulturu. Prvo, 10. obljetnica Mafesta koji već godinama okuplja najeminentnija lica svjetskog stripa. Međutim, ono što je posebno vrijedno da se ove godine Mafest otvara sa izložbom nikad ranije prikazanih radova Andrije Maurovića, koji je zapravo, kao što znamo, smatra se osnivačem stripa u Republici Hrvatskoj. To je veliki događaj, iznimno vrijedna izložba i ja se nadam da će biti prilike da je osim makarske publike da ju se pokaže i drugdje u Hrvatskoj, jer to sigurno zaslužuje. Sve čestitke u prvom redu organizatorima festivala, ali svima koji u njemu sudjeluju. Iako se smatralo da su izgubljene, 52 originalne ploče osvanule su na zidovima Makarske galerije. Riječ je o dijelovima iz stripova Gospodar zlatnih bregova i Sablast zelenih močvara iz serijala o starom mačku. Osim ravnatelja galerije Josipa Karamatića, dobrodošlicu je visokoj gošći poželio i direktor Mafesta Dario Antunović. Pa iznimno smo ponosni uopće što smo evo nakon prvog Mafesta koji se održao 2006. godine došli do 10. izdanja. Da nam je neko to tada rekao, mi bismo rekli da u najblažu ruku nije baš sasvim svoj. A evo danas na 10. obljetnicu iznimno sretni otvaramo je sa originalima, sa izložbom originala Andrije Maurovića iz njegovih dvaju najznačajnijih stripova uz naravno Trojicu u mraku. Ponosni smo što je Ministarstvo kulture, naše resorno ministarstvo, prepoznalo cijelu manifestaciju, što je ministrica došla tu uveličati izložbu, otvoriti, što je državni tajnik tu sa nama. I ja nemam što kazati nego iskazati iznimnu sreću da cijeli ovaj rad koji godinama doista ulažemo, trud cijele ekipe i svih nas, da je
prepoznati da je vrijedilo sve one neprospavane noći, svi oni dani koji su bili teški, da sad iza nas, jer ovo je zbilja jedna točka na i, jedan, možemo biti ponosni na sve ovo. Za sam kraj ovog svečanog otvorenja ministrici su gradonačelnik Bilić i njegov zamjenik Družjanić uručili prigodne poklone, čime je otpočelo 10. jubilarno izdanje festivala koji u Makarsku iz godine u godinu privlači ljubitelje stripova. Poštovani gledatelji, za kraj vas podsjećamo na važnije teme vijesti. Ministar turizma Gari Cappelli održao danas u Splitu radni sastanak s predstavnicima turističkog sektora. Na Splitskoj rivi održana akcija Kupujmo Hrvatsko. 100 izlagača predstavilo domaće proizvode. U Muzeju grada Splita održana svečana promocija prve i druge generacije diplomanata TV Akademije. Novi kaštelanski gradonačelnik Denis Ivanović službeno preuzeo dužnost. Toliko u današnjem izdanju vijesti televizije Jadran. Ostanite s nama i u nastavku. Lijep pozdrav!